Vlada demokratskog jedinstva je bila treća vlada Republike Hrvatske, dakle treća vlada u samo godinu dana od demokratskih promjena i ujedno je bila prva hrvatska višestranačka vlada. Ona je nastala na nacionalnom konsenzusu svih tada 9 parlamentarnih stranaka i pritom nije riječ o klasičnoj koaliciji koju obično sklapa nekoliko stranaka radi dobivanja potrebne većine u parlamentu. S obzirom da je HDZ tada imao gotovo dvotrećinsku većinu u Saboru, nije imao potrebe sklapati koalicije radi održavanja vlasti, tako da je Vlada demokratskog jedinstva primjer takozvane velike koalicije kakve su se znale formirati u Europi i svijetu tijekom velikih gospodarskih kriza ili ratnih sukoba. Kao primjer možemo tu uzeti te velike koalicije u Ujedinjenom Kraljevstvu za vrijeme Prvog i Drugog svjetskog rata i gospodarske krize ili primjerice u Izraelu od 1984. do 1990. godine. Vlada demokratskog jedinstva ostala je poznata i po nazivima Vlada nacionalnog spasa, Gregurićeva vlada prema njezinom predsjedniku Franji Greguriću i ratna vlada ili ratni kabinet s obzirom na to da je bila osnovana u jeku velikosrpske agresije.